Mislim da u nekoliko zadnjih izbornih ciklusa naše zastupnice i zastupnici su, koji su bili birani u Europski parlament, pokazali jedan način rada. A mislim da je sada došlo vrijeme da na njihova postignuća napravimo jednu nadgradnju i zapravo tamo gdje su oni ostavili prostora za napredak, da ga napravimo. Znači, prije svega, mislim da je važno svakodnevno kao iz perspektive zastupnika u Europskom parlamentu raditi za Hrvatsku i biti prisutan i u Hrvatskoj. Zato jedna od glavnih stvari za koje smatram da postoji prostor je prisutnost na Odboru za europske poslove u Hrvatskom saboru. Dakle, zastupnice i zastupnice u Europskom parlamentu su pozvani i zapravo po dužnosti bi trebali redovito sudjelovati na sjednicama. To se uglavnom nije događalo. A preko pola zakonodavstva koje Hrvatski sabor usvaja je zapravo europsko zakonodavstvo. Drugo područje na kojemu mislim da moramo puno intenzivnije raditi je pitanje politike hrane. Prije svega, kroz oznake izvornosti za naše domaće proizvode. To je dobro za naše poljoprivrednike, to je dobro za osiguravanje kvalitete naših proizvoda, to je dobro za izvoz. To je jedna stvar koja naprosto, mislim da kao iz pozicije europskog zastupnika možemo napraviti mnogo, mnogo više. Tu je također pitanje transporta. Željeznica je idući veliki vizionarski projekt za Hrvatsku. Ja nisam prva osoba koja o tome govori, već neki ljudi i u hrvatskoj politici i u europskoj politici su govorili o tome, ali to mora biti jedan timski rad. Da li zvuči kao znanstvena fantastika da iz Splita do Zagreba vlakom putujemo recimo manje od 2 sata, ili da od Čakovca do Zagreba putujemo 15 minuta, ili od Osijeka do Zagreba 45 minuta. Bojim se da sa stanjem hrvatskih željeznica to zvuči kao debela znanstvena fantastika, ali zapravo, ako znamo kakva je brzina željeznice u Europskoj uniji, to uopće nije znanstvena fantastika. Od Madrida do Toleda udaljenost je ista kao od Zagreba do Čakovca. Taj vlak vozi 15 minuta. Vlakovi voze udaljenosti kakve postoje u našoj maloj zemlji između velikih gradova upravo u ovim vremenima koje sam spomenuo, i to bi omogućilo da primjerice živite u Osijeku, a radite u Zagrebu i kući ste svaki dan za večeru. To bi utjecalo i na pristupačnost stanovanja, to bi utjecalo na kvalitetu života i na standard života. I zato je željeznica veliki projekt, veliki vizionarski projekt u infrastrukturi kojima se svi moramo baviti. I ja se planiram baviti upravo tim projektom. Naravno, tu je pitanje slobode medija. Sloboda medija je nešto gdje Hrvatska pada na ljestvicama već nekoliko godina i iz perspektive europskog zakonodavstva, a onda i naravno izabranih zastupnika u Hrvatskoj, moramo, mislim da je obaveza svih nas koji razmišljamo progresivno, raditi pogotovo u okolnostima kakve su nam trenutno u politici, koje ne obećavaju za slobodu medija, moramo to učiniti svojim prioritetom. To je također i pitanje prava manjina. Moja kampanja će izgledati tako da ću 16.5. otići u Brisel sa svojim biciklom i vozit ću 1500 km od Brisela do Zagreba. Postoji percepcija da kada je netko izabran u Europski parlament, da onda ode i da se više u Hrvatsku ne vraća dok ne bude vrijeme za reizbor. E pa ovim putem iz Brisela za Zagreb upravo to želim demantirati. Želim simbolički pokazati da je mjesto europskih zastupnika prije svega u Hrvatskoj i da moraju prije svega raditi svakodnevno za Hrvatsku.